popuštanje mjera se mora dogoditi jer ljudi koji vode tvrtke ne rade, ne mogu time vraćati i kredite i sav svoj trošak i zbog toga će zaposlenih biti manje. Ali u svemu tome te mjere trebaju biti pravedne u trenutku kada se popušta. Meni ovo, barem što se sad dalo, je i malo i nije pravedno. Zašto? Vi imate sada situaciju da su vam trgovački centri puni, kafićima, ugostiteljskim objektima se daje coffee to go koji im je niti 5%, koliko ja čujem od ugostitelja, niti 5% njihove dobiti, njihove zarade i nemaju mogućnost uopće otvoriti objekte. S druge strane imate gotovo čovjek na čovjeku u trgovačkim centru, bez kontrole. Mogli ste vidjeti što se događa na Sljemenu i slično. Osim toga, možemo vidjeti u javnosti da ljudi koji donose ovakve mjere sami ne poštuju te mjere, a onda prigovaraju drugima da treba im biti odgovorni. I toga smo se mogli nagledati u zadnje vrijeme. Smatram da ako postoje pravila, ako postoje ugrožene skupine ljudi kojima je ugrožen zdravlje, da su to oni koji trebaju prvi primiti cijepljenje. I ne smije biti, znači, dovoljno vam je vidjeti i filmove iz prošlosti koji pokazuju da oni koji su vodili svoj narod bili su u prvoj liniji i prvi su ginuli. Nisu stajali nazad. Nisu se prvi pobrinuli kako će, ne znam, sebe zaštititi, a druge izložiti. Bili su u prvoj liniji, prvi su ako treba na stranu. I to je primjer koji treba pokazati lider, a ne preko veze ići trčati i dobivati nešto što će njega zaštititi, a ostale koga briga. To nije onaj koji treba pokazivati smjer kako se ponaša i kako se živi u Hrvatskoj.